Ako se suočavate s neugodnim mirisima iz odvoda i čestim zaštopavanjima, obavezno pogledajte ovaj video do kraja. Pokazat ću vam jednostavan i učinkovit način da to spriječite. S vremenom, odvodi se začepljuju zbog nakupljenih masnoća, dlačica i ostatka hrane, što usporava protok vode i uzrokuje neugodne mirise u vašem domu. Ako se ovaj problem ne riješi na vrijeme, može dovesti do dodatnih troškova, a bakterije samo pogoršavaju situaciju, stvarajući još veći smrad. Prvi sastojak je limun koji ćemo iscijediti. Mnogi ljudi nisu ni svjesni koliko je ovaj jednostavan sastojak moćan u rješavanju raznih problema u domu. Limunska kiselina je izvrstan pomagač u čišćenju odvoda jer njezina prirodna kiselost razgrađuje masnoće i nečistoće. Osim toga, limun ima antibakterijska svojstva koja pomažu u eliminaciji bakterija i neugodnih mirisa. Dodajte ga u plastičnu posudu. Zatim dodajte čaj od mente koji je izvrstan za čišćenje odvoda jer njegov miris pomaže u neutraliziranju neugodnih mirisa dok istovremeno djeluje antibakterijski. Osim što osvježava, također odvraća insekte poput žohara koji često izlaze iz odvoda jer menta svojim mirisom stvara nepovoljan okoliš za njih. Treći sastojak je jedna žlica soli koja zahvaljujući svojoj grubljoj teksturi efikasno uklanja nakupljene ostatke i prljavštinu u odvodu. Osim što pomaže u čišćenju, sol djeluje kao prirodni antiseptik, smanjujući broj bakterija i neutralizirajući neugodne mirise u cijevima. I na kraju dodajte 100 ml deterdženta za pranje posuđa, koji je izvrsno sredstvo za otapanje masnoća. Prijatelji, napišite nam odakle nas pratite. Ja dolazim iz Hrvatske i volim upoznavati ljude iz cijeloga svijeta. Dobro promiješajte smjesu, a što je gušća, to će biti učinkovitija jer će se duže zadržati u odvodu i djelovati na bakterije i nečistoće. Prije spavanja ulijte smjesu u odvod i ostavite da djeluje tijekom noći. Ujutro napunite sudoper vrućom vodom, a kad se napuni, pustite vodu i jak pritisak će dodatno očistiti cijevi. Ponovite ovaj postupak svakih 2 tjedna i vaš odvod će ostati pročišćen, bez začepljenja i neugodnih mirisa. Prijatelji, podijelite ovaj video sa poznanicima kako bismo i njima pomogli. Hvala vam puno i pozdrav!